pripada ljevici, nominalno, koja je korumpirana. Imali ste slučaj ovoga sa geodetskog fakulteta, dakle, bivši predsjednik velikogoričkog SDP-a, korumpiran. Nedavno ovaj u Smokvici, bivši SDP-ovac, socijaldemokrat, korumpiran. U vama susjednoj županiji, Bjelovarsko-Bilogorsko, isto ljevica, zamjenik župana, korumpiran. Ne zna se ko su ti ljudi. Dakle, mediji ih ne prenose imenom i prezimom, odnosno samo imenom i prezimenom, ne dodaju stranu. Ispada da na lijevoj strani imamo neke snjeguljice, valjda, a prepuni su koruptivnih afera, uključivši njegovu prijateljicu PIXSELL iz Sisačko-moslavačke županije. Dakle, on je upravo pripadnik koruptivnog SDP-a, onaj koji u svom mandatu znao što se zbiva u tajnim istragama, valjda je znao što radi DORH, znao je što radi USKOK, znao je što radi policija, kršio je hrvatske zakone i očito vrlo čvrsto, konzistentno i stalno štitio svoje jatake u korupciji. Dakle, on je taj koji je korumpiran, korumpirana je sljedba koja mu je dala potporu u kršenju Ustava. Da, isto tako je. Postavljam kontakte sa nekim iz njegovog ureda. Što se tiče našeg stava kao vlade, ja sam ga danas već jasno rekao, mi smo uvijek bili za poziciju dvije države, ali da se do te solucije dođe kroz razgovor, dijalog i jedno cjelovito rješenje. To je pozicija Hrvatske, i to ne samo u vremenu vlade HDZ-a ili naše treće vlade, nego u nizu vlada prije. Da, on kaže da ne može biti vaša prva i zadnja. Ne znam što vam je tu toliko smiješno, stalno se smijete s time, dakle, ta osoba koja je teško izgubila izbore na kojima nije smjela sudjelovati, dovela parlamentarne izbore na rubu regularnosti, sada se pokušava prvo skrivanjem, a sada i komentiranjem, i to naravno ponovno difamirajućim prema nama i prema vladi, vratiti u poziciju da se osim njega i drugi prave nevješti. Dakle, ne, nećemo se praviti nevješti, on mora politički odgovarati za štetu koju je nanio hrvatskoj demokraciji svojim protuustavnim ponašanjem.